Sjećamo se vremena dubokog razmišljanja naše heroine Sandre Paović uopće u kojem pravcu će ići njena životna priča. A o sportskoj gotovo karijeri da je nije htjela ni čuti. Ništa drugo osim pravog stolnog tenisa u konkurenciji sportaša bez invaliditeta. Životni rulet, kažemo tako, ipak joj je darovao snagu da prelomi i odluči se za stolni tenis osoba sa invaliditetom. Kakva odluka! Sandra Paović je tituli najbolje u Europi, od prije neki dan pridodala zlatnu medalju sa svjetske smotre u Pekingu, prvo hrvatsko pojedinačno zlato. Pa je, konkurencija je bila dobra, jaka, nije nas bilo puno, zato jer znači ovo je bilo probrano svjetsko prvenstvo, što znači da su mogli igrati samo najbolji igrači, drugi uopće nisu mogli niti nastupati na svjetskom prvenstvu, kažem, tako da nije bilo ni jedan lagani meč. Sandra je rušila sve svoje protivnice u skupini, Njemicu Grebe čak dva puta i to drugi puta u finalu. No stepenica prije bila je pravi skal. U polufinalu dobila paraolimpijsku pobjednicu iz Londona. Kakav je plan Sandre Paović? Pa dobro, sljedeće godine je opet evropsko prvenstvo u Danskoj, to treba shvatiti jako ozbiljno. To su znači opet generalna proba za Rio. A u Riju ne treba sad stvarati onaj negativan pritisak da, znači, važno je, najvažnije je uzeti medalju. Važno je uzeti zlatnu medalju ako je to moguće, ja to od sebe očekujem i znam da to drugi od mene očekuju, međutim nisam mađioničar, ja mogu dati sve od sebe kao i uvijek, ja sam i ovdje išla sad odigrati najbolje što mogu, dati sve od sebe i očekivati zlato, to se ostvarilo, nadam se da će se to ostvariti i na svim velikim turnirima. Sandra, čudo od čovjeka, čudo od sportašice, iskrena, ponosna, dosljedna i uporna u provedbi svojih namjera. Čelnici svjetskog tenisa, čuvajte se jer naša heroina ima za vas prigovor. Vidim da u stolnom tenisu još uvijek se može dosta, što se tiče organizacije, biti još veći napredak, da to još bude na višljoj razini, onako kako mi to zaslužujemo, da ne bude razlike između zdravih sportaša i nas, koje još uvijek primijetim tu razliku. Mirela Šikoronja, trenerica koja potpisuje gotovo sve naše medalje, u prvoj rečenici kaže: sad stvarno postali respektabilna reprezentacija, svi zajedno i cure i dečki. Svoju tvrdnju garnira još više sljedećom rečenicom: što smo toliko drski i bezobrazni u cijeloj toj priči da ćemo drage volje pokazati svima i na treningu i na turnirima koliko smo jaki. Osim Sandre, na svjetskoj smotri uspješne su bile i naše stolno tenisačice u paru. Anđela Mužinić i Helena Dretar-Karić osvojili su prvu ekipnu hrvatsku svjetsku broncu. Pa u Pekingu rezultatski je bilo super, ja sam super odigrala svoje mečeve, jako sam zadovoljna, ja i moja trenerica. I znači dali smo sve od sebe. Ja sam jako zadovoljna jer kad mogu parirati kineskinjama koje su u vrhu, onda se vidi jedan veliki napredak u igri i ja se nadam za koju godinu da ćemo biti i čak bolje od njih. Za kraj, stolnoteniski ženski Mourinho, kažemo tako, ima plan za dugoročnu uspješnost naših reprezentacija. Prva velika provjera je sljedeće godine Europsko prvenstvo. Smatram da moramo još u jednom dijelu pomladiti reprezentaciju. Imamo potencijala u Hrvatskoj i mislim da ćemo posložiti kvalitetu i budućnost da idemo prema naprijed. Na Europskom prvenstvu realno, ali stvarno realno, očekujemo dvije pojedinačne medalje i to naših cura, a naravno da ćemo ganjati u ekipnom dijelu naše dečke i cure koje su već moraju obraniti europsko zlato. Hvala lijepo. Hvala vam.